tak no, samo par riječi ako može vezano za današnji dan. Posjetili ste Daksu, upoznati ste sa podacima, koliko ljudi tamo stradalo, kako su. Pa dobro, danas je 23. kolovoz, dakle dan koji je i Europa obilježila, odredila kao dan u kojem ćemo se sjećati nevinih žrtva svih totalitarizma. Sa posebnim akcentom na komunističke, dakle, žrtve, zato jer one još uvijek, čini mi se, nisu akceptirane kao žrtve jednog totalitarizma. I to je ono što je, rekao bih, i žalosno i tragedija. Posebice se to odnosi na naše prilike ovdje. Davno smo obračunali sa svim totalitarizmima, osim komunističkim. Još uvijek je, dakle, vinovnik i čovjek koji je odgovoran po zapovjednoj odgovornosti za sve zločine koji su načinjeni nad hrvatskim narodom, a ne samo nad hrvatskim narodom, pa evo i tu na Daksi, još uvijek je taj čovjek slavljen kao nekakva velika povijesna hrvatska osobnost. On to nije, on je samo zločinac, godin naravno Josipu Brozu Titu, prema tome to je naša tragedija. Međutim, evo, čini mi se da naša politička elita, ove lijeve, Venecijencije, nije naprosto spremna suočiti se sa istinom o tom. Ja? Nažalost, njihovu žalost, Europa će ih, čini mi se, na to natjerati. Ono što je bitno, da Hrvatska demokratska zajednica želi graditi sustav, želi graditi društvo koje je distancirano od bilo kojeg totalitarizma. I na današnji dan moramo shvatiti da svaki je totalitarizam isti. Da sva ubojstva u ime velike ideje koje su načinjene u prošlom stoljeću od bilo kojeg totalitarnog sustava, nacizma,